I ovdje pred zgradom Europskog parlamenta ćemo započeti jednu sasvim novu priču. Ja se nadam priču za sve vas. Postoji tišina u čovjekovu srcu koju ništa materijalno ne može ispuniti. To nije praznina, već poziv. U njoj se skriva čežnja, ona je iskonska, urođena glad za smislom, za istinom, za nečim vječnim. To je glas duše, darovane od Boga. Jedinstven znak da nismo samo tijelo koje misli, već biće koje ljubi, trpi i nada se. U stvaranju čovjeka duša je ono što nas povezuje s nevidljivim. Ona je hram Duha Svetoga, nositeljica slobodne volje i istinskog dostojanstva. Svaka duša ima svoj put, via animae, put koji nije uvijek ravan, ali je uvijek poziv na povratak izvoru, ka izvoru života. U Svetom pismu čitamo što koristi čovjeku ako sav svijet zadobije, a dušu svoju izgubi. Danas više nego ikad to pitanje odzvanja u savjesti suvremenog čovjeka. Živimo u vremenu u kojem informacije nadmašuju mudrost, u kojem se prisutnost zamjenjuje prisutnošću na mreži, a odnosi se reduciranju na razmjene poruka. U toj tehnološkoj eksploziji koja nam je dana kao alat, ali nikad kao svrha, skriva se opasnost da zaboravimo tko smo. Jesmo li još duše koje traže ili samo korisnici koji scrolle? Čovjek se danas sve češće poistovjećuje s profilima, avatarima, statistikama, ali duša nije podatak. Ona se ne može digitalizirati, umrežiti, niti prenijeti. Ona živi u dubinama tišine, u molitvi, u žrtvi, u ljubavi. Ona ne traži pažnju, ona traži istinu. Postavlja se pitanje, može li se izgubiti duša? Ne u ontološkom smislu, jer Bog je ne povlači, ali čovjek je može zanemariti, zaboraviti, zapustiti, zagušiti tolikom bukom i virtualnom brzinom da ju više ne prepoznaje. A kad duša šuti, tada čovjek luta. Nema orijentira, nema unutarnje vertikale. Sudbine duša, sortes animarum, više nisu u rukama Božje providnosti, jer ih čovjek sve više prepušta slučaju, algoritmu, trendu. Zato nam je danas potrebna nova budnost, ne budnost oka, već budnost srca, povratak tišini, molitvi, sabranosti, svjesnost da je sve izvanjsko prolazno i da jedino ono unutarnje ostaje. U tom kontekstu pitanje smisla nije filozofsko luksuziranje, već egzistencijalna nužnost. Jer bez smisla čovjek puca, a bez duše čovjek prestaje biti čovjek. Ne smijemo zaboraviti, duša je dar, ali i odgovornost. Nije nam dana da je zadržimo, već da je razvijemo.
prosvjetlimo, da dopustimo Bogu da je preobrazi. I upravo tu, u toj tihoj suradnji s Božjom milošću, čovjek pronalazi smisao. Ne u tehnologiji, ne u podacima, ne u samodostatnosti, već u poniznom prihvaćanju da je stvoren za više. Danas, kada digitalno oblikuje našu svakodnevnicu, potrebno je hrabro postaviti pitanje. Jesam još uvijek u kontaktu sa svojom dušom? Jesam li sposoban za tišinu? Jesam li sposoban osjetiti tugu drugoga bez da odmah ponudim rješenje? Jesam li sposoban stati pred Boga bez maski, bez šifri, bez signala? Ako je odgovor ne, možda je vrijeme za povratak. Ne u prošlost, nego u unutarnju prisutnost, jer tu u središtu bića događa se susret. Susret čovjeka sa sobom i čovjeka sa Bogom. I tu, u tom susretu, rađa se ono najvrijednije, istinski smisao života. Neka naše sortes animarum ne budu slučajnosti, već odluke srca koje ljubi. Jer samo takve duše neće biti izgubljene ni u vremenu, ni u vječnosti.